Automat klub Merkur Špil u Slavonskom Brodu imao je čast i zadovoljstvo biti domaćin završnice nacionalnog turnira u ruletu. Turnir je počeo početkom veljače u sva četiri hrvatska kluba te renomirane njemačke kuće koja u Europi broji najviše klubova. Dnevni pobjednici u Zagrebu, Osijeku, Zaprešiću i Slavonskom Brodu plasirali su se u polufinalne dvoboje u svojim gradovima, a nakon toga 16 najboljih okušalo je sreću i znanje i u našem gradu. Nakon četiri kruga, četiri pobjednika sjeli su za isti stol kako bi nakon pet spinova odlučili o konačnom pobjedniku. Prestiž i vrijednu nagradu za prvo mjesto koja je iznosila 30.000 kuna podnio je domaći igrač Perica Čvorak. Koliko dugo igrate ruletu? Pa ne igram ruletu baš tako dugo, više igram aparatu, povremeno tako, unazad 4-5 godina. Koji je bio ključ večerašnjeg uspjeha i osvajanju ove vrijedne nagrade? Rizik, sve ili ništa. Je li bilo taktiziranja? Nije bilo. Išlo su na sreću, malo kratke brojeve i tako. Kakva je bila konkurencija, kako biste ocijenili sam tijek turnira? O, jaka je bila konkurencija, pogotovo u finalu smo bili svi blizu i zadnji krug je odlučivo. Zadnji spin je donio pobjedu. Ja sam bio već na nuli i palo mi u broj i tako. Nagrada 30.000 kuna, zaista lijepa nagrada. Pa dobro je, dobro je, da. Nećemo vas pitati kako ćete utrošiti. Pa malo ćemo podijeliti prijatelja, malo ćemo još igrati tako. U svakom slučaju i dalje ćete biti vjerni posjetitelj Automat kluba Merkur. Da, naravno. To se podrazumijeva. 18-godišnji Zagrepčanin Krešimir Nemec vodio je do posljednjeg spina, ali na kraju ipak osvojio drugo mjesto. Cijelo vrijeme je bilo napeto, u zadnjem krugu sam zapravo vodio i u samom zadnjem krugu je presudilo puno ipak bolje ispod konkurenta. Ja nisam igrao na brojeve, ja sam igrao na boju crveno-crno, ali konkurent je pogodio broj 5 i dobio 268 kuna. Zanimljivo je da se organizator završni nacionalni turnir pored Zagreba, Osijeka i Zaprešića odlučio upriličiti upravo u Slavonskom Brodu. Pa meni je drago da se ovako jedno natjecanje održava večeras u Brodu. Inače Merkur kasino u Hrvatskoj posluje već preko 2 godine, a Brod je jedan od naših prvih klubova. I veliko, baš mi je drago da je večeras ovdje finale. Dvoumili smo se gdje ćemo napraviti ovo super finale. Između Zagreba i Broda dao sam prednost Brodu. Mislim da je to Brod i zaslužio, ima veliku tradiciju. Vrlo smo zadovoljni publikom i sveukupnom situacijom. Od početnih dnevnih turnira na kojima su pobjednici osvajali po 200 kuna preko polufinalnih gdje su najbolji igrači ponijeli po 2.500 kuna do finala s glavnom nagradom od 30.000 sve je organizirano na visokoj razini u vrlo lijepo uređenim i moderno opremljenim klubovima. Naš servis je garantirano sa 5 zvjezdica, tako je u ove godine se reklamiramo, dakle jedini klubovi sa 5 zvjezdica u finalni turnir u ruletu nije prvo natjecanje tog tipa u automat klubovima Merkur Špila. Prema zanimanju koje su pokazali igrači i posjetitelji, zasigurno nije ni posljednje. Apsolutno. Prošle godine smo imali jedan sličan turnir ovdje. Imali smo jedan turnir u ruletu gdje je bilo finale u Zagrebu. Ovaj put je ovdje. Dakle, 3-4 puta godišnje mi imamo ovako malo veću akciju. Uz bogatu gastronomsku ponudu goste i igrače nakon proglašenja pobjednika zabavljao je Krunoslav Kiću Slabinac, koji sam povremeno okuša sreću na nekom od automata. Sve je zapravo pitanje sreće, ako to shvatiš kao igru. A što se sreće tiče, situacija je gotovo identična tako sa lotom i recimo sa bilo kojom drugom igrom na sreću. Slično. Da. Evo, on će nešto više reći, on je stručno. Pa ja bih samo kratko rekao da je u jednoj riječi ovo što je gospodin Kićo nama rekao, ovaj klub je ono što piše gore, a to je mjesto dobre zabave i neka tako i ostane. I neka tako ostane, evo, ako ljudi to tako shvate, onda nema tragedije zapravo, ne? Pa evo, mi najbolje znamo gdje treba potrošiti novac ljudi u životu. Ako se neko odluči da svoj novac uloži upravo ovdje za dobru zabavu, pitam vas koja je razlika dobre zabave negdje u Austriji u shoppingu gdje čovjek potroši 2-3 tisuće eura i uopće ne želi kupujući nešto što mu ne treba, ili dođe vamo i uloži nekako ovih 1000 ili 2-3 tisuće kuna i onda plaće što ništa nije dobio, kaže se, ne, mnogi dobe, a oni koji nisu uglavnom kukaju jadiku i plaću. No međutim, to što je prije tjedan dan izgubio 5000 eura ili tako u Austriji, to je manje više. Ali ako ovdje izgubio 2000, doći s predispozicijom zaraditi ovdje je najlošija stvar što može biti. Ali doći s predispozicijom da se igraš opušten, bez ikakve pretenzije da nešto dobiš, ja vam otvoreno mogu reći uvijek sam dobio.
Nakon uručenja čekali i novčane nagrade pobjedniku, završni turnir u ruletu doživio je i svoje drugo finale te lijepe večeri u Merkur Spiel Casinu. Sve naime završilo raskošnim vatrometom.